Poštovani prvostupnici, dragi prvomenti, srdačno vas pozdravljam. Danas obilježavamo 43 godine od osnutka Građevinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, koji je 7. prosinca 2021. godine i službeno promijenio naziv Fakultet građevinarstva, arhitekture i geodezije Sveučilišta u Mostaru. Vaš domaćin na današnjoj svečanosti bit ću ja, Martina Murov. Čast mi i zadovoljstvo otvoriti prvi dio svečanosti, promociju prvostupnika preddiplomskog studija građevinarstva, koji su ovaj akademski naziv stekli na Sveučilištu u Mostaru, te dodjelu dekanovih nagrada. Pozivam upravu Fakulteta građevinarstva, arhitekture i geodezije Sveučilišta u Mostaru, dekanicu, profesoricu, doktoricu znanosti Maju Prskalo, prodekana za nastavu, profesora doktora znanosti Željka Rožića i sada slijedi intoniranje studentske himne Gaudium et Spiritum. Molim kandidate za uzeti.
Fakulteta građevinarstva, arhitekture i geodezije, profesoricu doktoricu znanosti Maju Brskalo, da se obrati našoj. Dragi promoventi, srdačno vas pozdravljam. Na samom početku posebno pozdrav upućujem vama, vašim obiteljima i prijateljima. Svi mi koji smo prošli kroz to akademsko putovanje znamo koliko je važna potpora onih najbližih i svih oko nas. Zato dopustite mi da poseban pozdrav uputim obitelji naših promovenata koji nas mogu izravno pratiti putem YouTube kanala. Danas slavimo Dan fakulteta i promoviramo 46 prvostupnika građevinarstva, 20 prvostupnika arhitekture i urbanizma i 15 magistara građevinarstva. Ove akademske godine upisali smo 43. generaciju studenata građevinarstva, 5. generaciju studenata arhitekture i urbanizma, 3. generaciju studenata geodezije i geoinformatike. Slijedom svega navedenog, prije svega zbog naših studenata sa novih mladih studija, na 204. sjednici znanstveno-nastavnog vijeća, koja je održana 22. rujna 2021. godine, izglasana je promjena naziva fakulteta u Fakultet građevinarstva, arhitekture i geodezije sa učilišnom nastavom. Na početku prošle akademske godine bili smo u godini pandemije koronavirusa i nastavu smo izvodili u učionicama sa ograničenim brojem studenata u skladu sa epidemiološkim mjerama, kao i online. Početkom ove akademske godine nastava se postupno normalizirala i Senat Sveučilišta u Mostaru donosi odluku o klasičnom održavanju nastave. Nastojimo se pridržavati odluke u skladu sa epidemiološkim mjerama koje su i dalje na snazi. Članica smo Udruge Hrvatske građevinskih fakulteta i Udruge studija arhitekture i urbanizma Hrvatske, koju čini Građevinski fakultet u Zagrebu, Građevinski fakultet u Rijeci, Fakultet građevinarstva i arhitekture u Osijeku i Fakultet građevinarstva, arhitekture i geodezije u Splitu. Ovo bogato 13-godišnje iskustvo sa Udrugom Hrvatskih građevinskih fakulteta i 5-godišnje iskustvo sa Udrugom studija arhitekture i urbanizma Hrvatske, koje dijelimo sa ova 4 fakulteta na kojima se nastava održava na hrvatskom jeziku, je iznimno važno za nas. Priznavanje diploma i upisi na diplomske studije u kojima su naši studenti potpuno izjednačeni sa drugim studentima u Republici Hrvatskoj su najvažnije tekovine koje imamo kroz djelovanje ove dvije udruge. Svaki početak je zahtjevan, ali izazovan kako u studiranju, što najbolje znaju studenti naših prvih godina, tako i u pokretanju novih studijskih programa. Naši dosadašnji rezultati daju nam za pravo nadati se kako smo uspjeli u ovim ne baš lakim vremenima opstati i privući veći broj studenata u odnosu na prošlu godinu. Izašlo nam je i 5. izdanje godišnjaka, vjerojatno ste ga već vidjeli. U njemu je dan kratki prikaz nastavnog, znanstvenog i stručnog djelovanja naših profesora, docenata, asistenata i svih zaposlenika fakulteta, kao i vanjskih suradnika i naših studenta. Svima od srca zahvaljujem na radu i trudu koji su uložili, posebno u ove posljednje dvije akademske godine koje su po mnogo čemu bile drugačije i izazovnije od prethodnih. Također koristim prigodu da se posebno zahvalim našem rektoru, profesoru doktoru Zoranu Tomiću, na snažnoj potpori koju pruža ovom fakultetu. Poštovane kolege i kolegice promoventi, vi koji danas primate diplomu prvostupnika građevinarstva, završili ste prvi ciklus i gotovo svi ste nastavili na studiju na drugom ciklusu. Takva praksa je na svim fakultetima u Udruzi Hrvatskih građevinskih fakulteta u Republici Hrvatskoj. U svakom slučaju, kad ste bili inženjeri u punom kapacitetu sposobni rješavati složene inženjerske probleme, potrebno su vam ova ciklusa. Želim da vam današnje zajedništvo, čestitke i podrška sudionika ovog slavlja bude snažan poticaj za daljnji rad. Na koncu, u ime profesora, suradnika, uposlenika i studenata i u svoje osobno ime, svima vama upućujem iskrene čestitke i želim puno uspjeha u budućem radu.
Hvala. S obzirom da smo danas svi ovdje, posebno zbog naših prvostupnika, pozivam predstavnicu prvostupnika građevinarstva Luciju Markutu da pročita zakon. Molim dekanicu građevinskog fakulteta da nam uruči diplome. Hvala. Gospođe dekanice, štovani profesori i djelatnici sveučilišta, budući smo na sveučilištu u Mostaru po zakonskim propisima i odredbama sveučilišta u Mostaru uspješno svladali program studija te studij dovršili, u ime kolega i u svoje ime molim odobrenje uručenja diploma o valjano završenom studiju i pripadajućem stečenom akademskom nazivu. Hvala Lucija, doći diplome na red. Prvo morate presegnuti. Gospodo kandidati, budući da ste na sveučilištu u Mostaru valjano svladali zakonom propisani studij i položili sve ispite, ništa ne priječi da vam se svečano predaju diplome po dostignutom akademskom nazivu. Ipak, prije se morate obvezati svečanom prisegom. Molim kandidate da ustane. Prvo, da ćete s dužnim poštovanjem govoriti o Fakultetu građevinarstva, arhitekture i geodezije sveučilišta u Mostaru i čuvati vjernost temeljnim načelima predanog vam nauka. Zatim, da ćete sa svekolikom marljivošću založiti kako bi nauk stečen na sveučilištu, a učenjem i iskustvom proširen, dao osnovicu za snažan napredak te pridonio boljim uvjetima života našeg naroda. Naposljetku, da ćete neumornim trudom poštovati načela tehničkih znanosti. Prisežete li? U ime sveučilišta u Mostaru primam vašu prisegu i smatram je valjanom. Sveučilište u Mostaru uručuje vam diplome o valjano završenom studiju, potvrđuje sva tužna prava i proglašava ih potvrđenim. Mi, ugledom sveučilišta, gospodi kandidatima dodjeljujemo akademski naziv te javno proglašavamo sva prava koja vam pripadaju. Slijedi dodjela diploma. Dario Rigolt, Miranda Čido. Matej Krešić. Marija Radja. Danijela Rajić, Jelena Slipac, Nina Tolo, Marin Mišanović, Antonio Tomc, Teja Bukoja, Ivan Krišto, Mato Mađar, Petar Bukoja, Lada Prašo, Petra Jurića Prgin, Marija
Martina Kušić. Danijel Živić, Tomislav Marijanović, Miro Zladro. Mateja Bašić. Ana Čović. Kristina Stanić. Ivan Brajković, Ivana Šarovanja, Katarina Jozinović. Monika Tadić. Ana Sabranović. Dragana Markota. Ana Marija Gađić. Lucija Markota. Alojzija Peroja. Bruno Ivanković, Ivona Stipić. Ivana Bošnjak. Žarko Davidović. Marija Šarić. Katarina Galić, Tim Bevanda. Nikolina Marić. Martina Bakula. Ivan Kutleša. Marijana Ćović. Danko Trogorlić i Martina Jakovljević. Predstavnica prvostupnika, Lucija Markota, zamolila me da s govornice uputi nekoliko prigodnih rečenica. Dragi profesori, asistenti, svi djelatnici fakulteta, drage kolege, te svi vi koji nas pratite putem interneta, sve vas pozdravljam u ime promoviranih studenata. Pripala mi je čast da se obratim u ime svih ovogodišnjih prvostupnika građevinarstva. Svi ovdje jako dobro znamo koliko je muke, truda i odricanja bilo potrebno kako bismo došli do ove prve, ali nadam se ne i zadnje.
Svemu tome nije nam ni pomogla situacija s koronavirusom, ali zato su nam pomogli naši vrijedni i susretljivi profesori. Bez njihove pomoći, njihovog znanja i dobre volje, ne bismo bili ovdje gdje jesmo. Na samom početku izgradnje karijere i na samim temeljima našeg znanja iz građevinarstva. Sigurna sam da svi ovdje, zahvaljujući njima, imamo izvrsnu podlogu za rast i razvoj našeg znanja, te brojne mogućnosti u daljnjem obrazovanju i zapošljavanju. Također, ne smijemo zaboraviti zahvaliti našim roditeljima, koji su sigurno jednako trnovit put prošli s nama do ostvarenja ovog uspjeha. Hvala vam na svemu. Na posljetku, nadam se da je ovo za sve nas samo prva stepenica na putu do ostvarenja svih naših snova i svih naših uspjeha. Jer zaista život je pred nama i toliko toga pruža samo ako nastavimo ovim putem. Želim vam svu sreću i nadam se da ćemo se za 2 godine opet susreti na istom mjestu. I na kraju, zahvaljujem svim onima koji su zaslužni za održavanje ove promocije. Hvala. Dekanica fakulteta građevinarstva, arhitekture i geodezije posebno nagradom nagrađuje studente koji su postigli najbolji uspjeh u protekloj akademskoj godini. Milica Rončević, za najbolji uspjeh na 2. godini sveučilišnog preddiplomskog studija građevinarstva sa prosjekom ocjena 4,62. Martina Moro, za najbolji uspjeh na 1. godini sveučilišnog diplomskog studija građevinarstva sa prosjekom ocjena 4,40. Poštovani diplomanti, došli smo do kraja današnje svečanosti. Svima vama u ime djelatnika Fakulteta građevinarstva, arhitekture i geodezije Sveučilišta u Mostaru od srca želim čestit Božić i sretnu novu 2022. godinu. Sada sljedeći glasanje, kako to možete uzeti? Na moj znak, kažete 3, 2, 1, bacajte, može. Se spremi. 3, 2, 1, sad! Znači, sada će imati fotografiju zajedničku i onda će biti vam kratko, nakon toga ispred zgrade fakulteta. Vidimo se sad lijepo. Od 2, 3, 4, 5. A kako malo dražo? Ajde sad, ovaj ovdje dio treći. Ja, možeš
На что? Нет. Как мы согласимся?